Minimalizam je i dalje jedan od najpopularnijih stilova kod uređenja interijera, a za njega se odlučio i mladi bračni par koji se za pomoć u opremanju doma obratio dizajnerici Jasmin Wiener. Ona je pri dizajnu ovog stana imala jako malo uvjeta i vrlo slobodne ruke. Jedan od zahtjeva bio je od dvosobnog stana napraviti trosobni, a uređenje je bilo potpuno proizvoljno. Pogledajmo kako stan može izgledati u rukama kreativnih i sposobnih dizajnera, a ideje se rađaju već u ulaznim prostorima. Riječ dizajn se ne veže samo za interijer i eksterijer. Industrijski dizajn, on kreće od ulaznih vrata, a to upravo imamo sad priliku vidjeti. Ulazimo kroz ulazna vrata gdje sa koloritom krećemo u prostor koji je vezan za cjelokupan dojam. Boja ulaznih vrata je vezana sa kliznim ormarima u ovom hodniku i sa bojom zida. Ovo je jedna neutralna boja iz koje proizilazi boja breskve koja je osnovna tematika ovog interijera u kojem se sad trenutno nalazimo. Pri ulazu u dnevni boravak ponajprije se ističe motiv vodopada koji simbolizira bogatstvo i sreću. Ovaj fotoprint bojom se nadovezuje na ostali dio stana, a tonovi koji dominiraju su bijela, smeđa, siva i narančasta. Rasvjeta se u ukupan dojam uklapa svojim neutralnim bojama i modernim izgledom. U ovom interijeru smo jako pazili na odabir rasvjete. Stavili smo jednu verziju inox rasvjete jer je tu mala visina u prostoru i prozor nam je vezan. Znači, hodnik, blagovanje, kuhinja i dnevni boravak nam čine jednu cjelinu. Materijal je jedinstven, znači svugdje se proteže taj inox, ali oblici su različiti. Znači, primjereni dijelu interijera gdje se ona nalazi. Namještaj je pretežito bijele boje, kako bi najviše odgovarao drvenim podnim oblogama, kao i sivim keramičkim pločicama u kuhinji. Kuhinja je jednostavna, bijela, bez puno detalja i povezana je sa ostatkom dijela ovoga interijera sa jednim fotoprintom koji je rađen, znači, individualno, grafičari su nam ga iscrtali, bez također puno detalja i povezana sa sivim zidom u dijelu boravka dnevnog, koje također se nalazi garnitura koje je sive boje i na zidovima su naravno umjetničke slike. Znači, interijer nije umjetan, on u sebi posjeduje malo i života. Kako bi kuhinja što više bila odvojena od blagovaonice, dizajneri su mijenjali i samu strukturu stropa. Mi smo kuhinju izdvojili kao samostalnu jedinicu, ali to na način da smo odradili podnu keramiku u jednom polukružnom radijusu, znači da to lijepo izgleda, ali smo ispustili strop da i izdvojimo prostorno vizuelno kroz koji smo proveli ventilacije i rasvjete. Eventualnu hladnoću interijera najbolje je razbiti detaljima, a investitori su se odlučili za razne vrste. Od umjetničkih slika koje se koloritom savršeno uklapaju u prostor do fotografija i trendovskih kipića. Stroge crte minimalizma ublažava stara komoda, obnovljena i uređena u stilu ostatka stana. Najveći dio posla bio je od dvije sobe dobiti treću, pri čemu je značajnu ulogu imao postojeći prozor iz glavne sobe. U projektnom zadatku je bilo da se moraju zadržati postojeći prozori. Mi smo to i učinili. Stavili smo ovaj tu pregradni zid i imali smo dovoljno prostora, znači između jednog dovratnog krila i drugog smo imali dovoljno mjesta da možemo ugraditi ovaj knauf. Dužinu knaufa smo napravili maksimalno moguću da se može prići krevetu, a na ovaj dio koji je podložen habanju smo nalijepili print koji je od PVC-a perivog vareni za zid. Tako da se može nesmetano ući pored kreveta i koristiti se ovim dijelom prostorije. Zahvaljujući tim intervencijama te dodatnom kvadratu i pol dobivenom iz spavače sobe, kao i jednom krilnom prozoru, bilo je moguće napraviti gostinsku sobu koja će jednog dana biti prenamijenjena u dječju. Kupaonica je također napravljena u minimalističkom stilu te u njoj dominira siva boja koja se očituje u tri vrste keramike. Ona stoga ima jedan mladenački i moderan izgled, kao uostalom i ostatak stana u kojem će ova mlada obitelj moći dugo i u potpunosti uživati.